Još jednom ovdje u prekrasnom Dubrovniku i to na 17. izdanju Dubrovnik foruma, događaja koji je na svojevrstan način ključna točka međunarodnih vanjsko-političkih aktivnosti Hrvatske i prigoda za rezime globalnih odnosa, problema koje imamo na međunarodnoj razini i zajedničkog načina rješavanja. Ove godine nazvali smo ovu konferenciju opasni tjesnaci i sigurni prolazi. Ideja ovakvog naslova konferencije i tema je da ukaže na dijalog između sjevera i juga, da otvori mostove suradnje i zajedničko rješavanje brojnih globalnih, prije svega sigurnosnih, ali s njima usko povezanih gospodarskih, energetskih i ekonomskih problema. Naime, Europa i svijet već su 2,5 godine suočeni sa produljenim nastavkom globalne krize koju je uzrokovala pandemija COVID-19 i zato mi je drago da je sa nama i glavni tajnik Svjetske zdravstvene organizacije. Sinoć smo se prisjetili našeg bilateralnog susreta u Davosu u siječnju 2020. kad mi je Tedros rekao: oprostite, ali ja ću morat skratiti svoj boravak na Svjetskom gospodarskom forumu jer dobivam informacije da se u Kini nešto jako ozbiljno događa, pa žurim u Ženevu. Nakon tog našeg zadnjeg susreta znamo svi što se dogodilo za zdravstvenu sigurnost čovječanstva, kakve smo svi posljedice od te pandemije negativne naravno imali. Međutim, i nastojali smo zajednički pronalaziti rješenja u kratkom roku i sa što većom učinkovitosti. I upravo te prve efekte ekonomske, negativne i socijalne koje smo imali produljila je ruska agresija na Ukrajinu, koja traje sad skoro već 2 godine i 4 mjeseca i koja je obezvrijedila značaj međunarodnog prava, obezvrijedila je sva temeljna načela na kojima počiva globalno upravljanje i na kojima gradimo odnose međusobnog poštovanja između država i načina kako da čuvamo mir. Svim drugim potencijalnim agresorima i napadačima, nego mira koji će osigurati teritorijalni integritet i slobodu Ukrajine kao žrtve u ovome konfliktu. S te strane, Hrvatska je svo ovo vrijeme pomagala Ukrajini i politički, i diplomatski, i tehnički, i humanitarno, i ekonomski, a isto tako i vojno. I s te strane ćemo nastaviti sa svim oblicima podrške, posebno vodeći računa o našim specifičnim iskustvima u procesuiranju ratnih zločina, u procesu humanitarnog razminiranja, s kojim smo evo suočeni već 30 godina, kojeg ćemo mi nakon velikosrpske Miloševićeve agresije na Hrvatsku dovršiti tek u ožujku 2026.